Dakle, odlučeno je u skladu sa dnevnim redom, dakle i izmjenama koje je onda u zadnji tren HDZ predložio, da se ne zove javno saslušanje, nego tematska sjednica. Ja sam to prihvatila jer mi je ono što mi je najvažnije, jest da zaista sve odgovorne institucije dođu i da mi kao zastupnici, i ne samo zastupnici koji su članovi odbora, nego svi zastupnici u ovom parlamentu, mogu postaviti pitanja i o situaciji u Drava Internationalu i kako je do toga došlo i tko su odgovorni, nego i u vezi drugih požara koji su se događali na različitim skladištima, oporabilištima ili odlagalištima otpada u Republici Hrvatskoj u zadnjih recimo 7-8 godina, kada su se, ja bih rekla, i na nekoj razini intenzivirali. Zašto nam je to važno? Važno nam je i to da utvrdimo da li su sve institucije zaista provodile istrage i došle do određenih zaključaka kako je do požara došlo. Zanima nas da li je DORH pokretao određene postupke. Zanima nas primjerice jesu li se naplatili vlasnici takvih uporabilišta, da li su naplatili štetu od požara od osiguravajućih društava ili nisu naplatili. Pa zašto recimo nije došlo do toga, jer osiguravajuće društvo provode i svoje istrage, pa je i to neki rukavac u kojem možemo dobiti informacije. Dakle, kao što sam najavila kad sam bila u Osijeku prije 2 tjedna, predložila sam ovu točku i evo imat ćemo tematsku sjednicu, nadam se, vrlo brzo u roku od 1 do 10 dana. Koja je razlika između tematske sjednice i javnog saslušanja što ste predlagali vi i ono što je najavljujuće Andrej Plenković, a onda i Miro Zelozni? Dobro, prvo da kažem. Andreju Plenkoviću je neko valjda krivo rekao da je tematska sjednica, pa on rekao tematska sjednica, onda danas HDZ jedan mora doći i članovi odbora mijenjati iz javnog saslušanja tematsku sjednicu. Ja sam predložila javno saslušanje kao formu iz jednog jedinog razloga, a to je da zastupnici ne bi imali ograničenje od 3 replike, odnosno 3 pitanja, nego da mogu postavljati više pitanja različitim institucijama, jer nam je cilj, naravno, da se dođe do što više informacija. E. I onda, kako je došlo do toga da Andrej Plenković jučer daje izjave o tome šta će biti točke na odboru, to mi je zbilja, moram reći, čudno, jer nije uobičajeno da bi se premijer bavio dnevnim redom odbora za okoliš. Međutim, ta točka je već, kad je on to govorio, bila na dnevnom redu. On je dakle najavio da će HDZ predložiti tu točku, a ta točka je već bila i predložena, jel? Jer kad sam slala, naravno, pozive u ponedjeljak, već sam i stavila tu točku. Tako da meni se čini da je tu došlo do situacije klasične za premijera, a to je da on nije otišao dok je bio požar na požarište, koliko se sjećam, da je naravno ima i političke probleme sa Anušićem i generalno dakle sa jednom od struja u HDZ-u, da je on htio popeglati tu situaciju na način da kao on eto predlaže tu točku, valjda ne znajući da je ona već od moje strane kao predsjednice odbora bila predložena. Tako da ja bih rekla da to je jedan nemušti pokušaj zapravo zaglađivanja situacije u kojoj, ja bih rekla, da se zaista nije dovoljno bavio situacijom u Osijeku kad je ona bila akutna. Ko će jedna druga pozvana na tu sjednicu, znači tu tematsku, ko će doći? Da, ovako, dakle, mi ćemo imati pripremni sastanak, ja i članovi odbora, da svako može predložiti i dati prijedlog institucija koja se zove. Ono što je meni važno je da to svakako bude Državni inspektorat i Ministarstvo gospodarstva, ali da to svakako bude i DORH, jer su to institucije, DORH je institucija koja je neovisna institucija nadležna za istrage. Ja želim vidjeti šta se tu dogodilo. Također, sigurno ćemo zvati i predstavnike općina i gradova u kojima su se takvi požari događali i naravno institucije zadužene za praćenje indikatora kvalitete zraka, tla, da bi dobili zapravo podatke koje su bile posljedice tih požara na onečišćenje zraka, tla i eventualno na zdravlje ljudi, tako da će sigurno biti i Zavod za javno zdravlje.